Običaj, ljepota i šarenolikost nošnji naroda bivše Jugoslavije prikazani su kroz igru i pjesmu kulturno-umjetničkih društava na sceni Dvorane Park. Prvi put u okviru manifestacije 200 pupoljaka svoje koreografije predstavili su ansambli iz Župe Dubrovačke, Konavala i Tuzi. Imamo preko 200 mladih članova koji su podijeljeni u više grupa. Eto, nekako to uđe, kako kažemo mi folkloraši, u krvi, tako da jednom folkloraš, uvijek folkloraš, tako da eto, čim dođe i prva turneja, još se više vežu za ansambal i za tradiciju, tako da mislim da crnogorski folklor ima dobru budućnost. Sva ova današnja raskoš koja je bila ovdje je sačuvanje jednog mjesta, jednog identiteta nečijeg. Prema tome vidjeli smo večeras lepezu od Mostara do Boke, strašnijih i nošnji i mladosti. Ja sam oduševljen. Hrvatsko kulturno-umjetničko društvo Sveti Ante iz Mostara sarađuje sa Slogom Iđenovića od 2016. godine. Kako su nam rekli, uvijek rado dolaze u naš grad i sa velikim zadovoljstvom nastupaju pred hercegnovskom publikom. Ovog puta su se predstavili u biti članovi našeg pripremnog ansambla, to su nešto starija djeca, iako u našem kudu ima više dječjih skupina. Tako da je nama uvijek radost doći u Herceg Novi, odnosno u Crnu Goru svakako. Članovi kulturno-umjetničkog društva Sloga uz redovan repertoar predstavili su i novu koreografiju Igre iz Bačke. Adaptaciju smo radile Željka i ja sa znanjem koje smo stekli na seminaru profesora Lonića iz Novog Sada. Je li bilo teško pripremiti ovu novu koreografiju? Pa nije bilo teško, bilo je zahtjevno, mislim, bilo je tu dosta rada, ali bilo veliko zadovoljstvo zato što su djeca to željela su tu premijeru. Nakon ovog koncerta ansambl Iđenovića putuje na turneju u Bukurešt gdje će boraviti od 15. do 20. marta.